Dobro večer, dragi moji, poštovanje, dobrodošli u emisiju Pisme za dušu, uskršnji je ponedjeljak, prije svega u ime ekipe Televizije Jadran, moje osobno ime, sretan vam i blagoslovljen Uskrs. Večera specijalna emisija, zbor župe Gospe od Anđela iz Trogira, dakle moji Trogirani. I na početku ću pozdraviti maestricu Ursu Ljuban. Dobro večer, profesore Čunjače. Dobro večer, Ratko. Vama, vašim gledateljima i Televiziji Jadran. Kako se osjećate na Televiziji Jadran? Pa lijepo, zanimljivo. Uskršnji ponedjeljak, kod vas radno? Pa to je uvijek sa muzičarima, isto koji konobari i pecima, svecima, uvijek se radi, tako da to je taj poziv. Ja bih na početku prije svega upoznao gledatelje Televizije Jadran o vama, za one koji ne znaju, a treba reći tko je uopće Ursa Vukman sad? Ljuban. Ljuban, tako je. Tako. Sretno udata, dobro, evo ovako, dakle, rođena Trogiranka. Tako je. Završila i gimnaziju, jel? Gimnazija u Troviru, je bila, tako, i srednja škola Josipa Hacea. U Splitu, glazbe. Pa onda u Zagreb. Pa onda u Zagreb. Dobro. I u Zagrebu se dogodilo puno toga. Hoćete vi malo reći? Da. U Zagrebu sam upisala muzičku akademiju. Orgulje u klasi profesora Marija Penzara, a u srednjoj školi moja inače najdraža profesorica Orgulja u Splitu je bila Erma Sotirova, zbog čega se uopće bavim s orguljama u životu i crkvenom glazbom. Zagreb je bio jako plodonosan. Osim Orgulja, vodila sam, ne znam, župni zbor Kefa u župi Gospe, župi Svetog Petra u Vlaškoj. Znači, jedna velika župa, bitna, važna u Zagrebu. Predavala sam klavir i orgulje na šalati mladim sjemeništarcima. To je bilo jako interesantno. To me zanima, da, u sjemeništu ste. Tako je, tako je. Kako? Pa oni imaju jako puno dodatnih, popratnih zanimacija, osim astronomije, ne znam, sportskih aktivnosti. Učili su naravno svirati, jer ako će neki od njih dalje ići za svećenike, naravno da je bitno da s time dobro barataju, kako bi rekli tu. Znači, time sam se bavila, svog profesora sam znala mijenjati u dvorani Vatoslav Lisinski, na orguljama, čembalu, čelesti, znači svim instrumentima sa tipkama. I tako, znači, različite stvari u Zagrebu su bile, naravno osim koncerata. I međutim, htjela sam još više, tako da sam se prijavila na Erasmus i otišla svoju posljednju petu godinu studija u Stuttgart, u Njemačku, gdje nikog nisam poznavala preko Hrvatske katoličke misije i dragog fra Zvonka Tolića. Sam upoznala neke ljude i snašla se i ostala tamo godinu dana, ali to nije bilo sve, nego sam upisala još dvije godine u Leipzigu master u klasi profesora Štefana Engelsa, tako da kad sam to završila, moj sadašnji muž je već dobio posao u Stuttgartu, vratila se još jednu godinu tamo, 4 godine, nas dvoje, izvrsni poslovi i vratimo se nazad u Hrvatsku. Wow. Svaka čast, koja biografija. I sad opet se vratite u Trogir. Tako je. Dakle, ništa ni u Metković, nego baš u Trogir. Pa, možda će me zbog ovoga neki vikat, ali volim gradove male, da su bar u zbore. Dobro, eto, super. To nam je bilo, a i muž moj voli more, tako da odluka nije bila toliko teška. Pa smatram, baš smo se vratili u tom valu kad jako puno mladih ljudi odlazilo iz Hrvatske. Nismo išli zbog novca, znači smatramo da smo mogli imati poslove tu u Hrvatskoj. Htjeli smo probati jednostavno jer nismo probali raditi u Hrvatskoj i stvarno smo htjeli jer zašto ići vani gdje ti jednostavno nikad nećeš biti potpuno pripadnik tog naroda. Ako sve ono što je tvoje u Hrvatskoj, zašto ne pokušati? Tako da Ausländer je i uvijek Ausländer. Tako je, istina. Ganz genau. I i uglavnom, vratili smo se. Ja sam htjela probati Trogir, jer znam da ima jako puno prostora za pokrenuti neke stvari u glazbi. Zagreb je prenapućen, tamo sam živjela. I uvijek je, naravno, svima nam je jako atraktivan, ali pošto smo se dosta selili, htjeli smo isprobati Trogir, pa eto sad, tu smo već 2,5, skoro 3 godine, pa ćemo uvidjeti što je. Sad ne smijemo zanemariti vaše nastupe i sa simfonijskim orkestrom
Hrvatske radio televizije, ili tako? Tako je. Tako je. Pa nastupala sam na poziv, znači, sadašnjeg ravnatelja, podsjetite me, Glazba je zvonka radost, ne mogu se sad sjetiti točne imena. Predstavljala sam baš instrument orgulje, to je bio jedan projekt za sve škole Zagreba, znači osnovnoškolci su došli poslušati određene instrumente i sam orkestar i sa njima, ne znam, izvodili smo Strausa, Zaratustru, gdje orgulje imaju taj jedan veliki zvuk na početku. Tako da bilo je tih prilika s različitim orkestrima zapravo. I u Stuttgartu isto, svirala sam tu isto u Splitu sa orkestrom i zborom za božićni koncert u Hrvatskom narodnom kazalištu, tako da... Ima vas svugdje? Pa ima. Kako vam se sviđa Slavonija, recite? Slavonija, jako volim Slavonce. E pa zato i pitam, pitam zbog Požege 2017. Da, kad ste svirali gore ta solistički koncert. Solistički koncert, isto. Znači, od nekud, ne znam, sjedim na kavi u Trogiru, nešto, pokušavam se malo odmoriti od glazbe. Zvoni mobitel, kolega iz Amerike, koji, inače smo skupa studirali u Zagrebu. Ursa, molim te, možeš li preuzeti koncert Požega i tako. Najčešće dobro surađujemo kolege i naravno nije da si namještamo koncerte, ali volimo si pomoći jedni drugima i mislim da je to jako bitno. Ne možemo svi biti u isto vrijeme. E, sad ću vam postaviti jedno pitanje. Da se odlučite između Baha i Wagnera. Bach uvijek. Bach uvijek. Always Bach. Dobro, zato što znam otprilike što volite, u kojem pravcu idete, što izvodite na vašim solističkim koncertima i onda normalno počnete voditi zbor Župe Gospod Anđeo. Tako je. Tamo sam počela. Znači, to je bilo... desila se situacija, zbor je jedno vrijeme bio bez voditelja, baš... U to vrijeme nekako sam se ja prilagodila i Trogiru, zaposlila u školi. Imala sam još nešto malo slobodnog vremena. I naravno na upit sestra mi je tamo, moji dragi prijatelji, svi iz djetinjstva. Mi smo, znači, započela sam sa našom sopranisticom Lucijom u djevojačkom zboru sa Verom Eterović, gospođom pokojnom. I zapravo ta fuzija djevojaka iz Zagreba, iz tog zbora, iz Trogira, dalje jedan dio, ne znam, uklapi stivanja, jedan je dio bio u Trogirskim fioretama, jedan je ostao u ovom zboru. Tako da formirale smo se kroz različite skupine, ali to vam je ta baš skupina, djevojački zbor Župe Gospod Anđela. Nakon toga smo formirali Vis mladih, pa je bio tu i gospodin Miroslav Miše, on je vodio župni zbor. Mladi su ponekad pjevali s njima, bilo je dosta fluidno to sve skupa. Bilo je bitno da glazba teče kroz crkvu i da bude sve, znači, posvećeno nedjeljnim misama. Kad je gospodin Miroslav Miše otišao, tada je došla draga Ivana Milin Sada Pučo, koja je združila, znači, ljude iz slavljeničkog tima, iz molitvene zajednice, znači iz različitih sekcija u župi. I krenula sa zborom. Ivana je bila tad i na Papa Festu sa njima, tako da aktivno je bilo kroz povijest, glazba kroz povijest u našoj župi. I nakon Ivane Višnja Marović i nakon Višnje ja. I tad je zapravo zbor stasao 2016. Kao veliki mješoviti župni zbor, prvi put u povijesti, dotad nije djelovao u toj formaciji, znači četveroglasni veliki zbor. Ja moram reći da ste vi inicijator osnivanja udruge Trogirski razvojnici. Da, sa dragim mojim prijateljem Vlatkom, baritonom Belasom. Pa formirala se, znači, skupina ljudi koja jednostavno želi pokrenuti i dignuti na noge klasičnu glazbu, tradicionalnu i jednostavno očuvati kulturnu baštinu u gradu. Djelujemo stvarno jako malo od 11. mjeseca, a imali smo već 5 koncerata, tako da, eto, krenuli smo punom parom. U najavi je i prvi festival Klapa u Trogiru na spomen maestru Nikoli Bubli. 25.5. Tako je, to se jako veselimo tome, jer ipak je Trogir taj gdje je započela klapska pjesma. I stvarno odlične klape su se prijavile, baš se radujem tomu. A kroz ljeto, za ovu prvu godinu djelovanja, osmislili smo ciklus klasičnih koncerata 4 subote.
i zvaćemo ga, to je sad još u pregovorima, ali moja želja Saturday Classic Fever kao groznica. Klasika subotnje večeri, tako da trebate malo privući ljude i nekakvim komercijalnim nazivom. Otkud ta ljubav prema orguljama baš? Pa upisala sam u srednjoj teoretski odjel glazbene škole Josipa Haca u Splitu. I uz klavir sam morala odabrati još jedan instrument izborni. Nudila se mandolina, gitara i baš te godine došla profesorica Erma koju sam spomenula s orguljama. Ja dotad nisam imala pojma o tom instrumentu. Mi smo stvarno to upisali iz puke radoznalosti, moj prijatelj i ja. I međutim, ona je bila toliko genijalna da smo se svi prebacili se u orgulje, i na taj smjer. Absolutno. I to i maturirali. Zapravo smo on i ja prvi maturanti orgulja u Splitu. Svaka čast. Dobro, koliko dugo već volite ovaj posao? Pa od 2016, znači 2,5 godine, sad skoro treća, jel? Divno iskustvo, baš sam im neki dan napisala, imam u grupu, ona je moja treća obitelj. Super stvari smo napravili do sad i mislim da smo baš jako dignuli našu zajednicu. Pogotovo mi, ne znam, kad dođete na misu, sad vam je gore, ne znam, 30-ak ljudi na koru sa djecom, mladima. Jednostavno lijepo je to doživjeti. I koliko god nekad, ne znam, bude i hladno u crkvi, zimi, probe, svi su stvarno, volim ih jako i cijene su moj rad i naravno slaviti Boga. Ta fuzija, sve je lijepo to združeno. Gostovali smo, ne znam, Šibenska katedrala, gostovali smo Katunima Kreševo, gostovali smo u Splitu susret crkvenih zborova po prvi put, jako uspješno. Jako sam ponosna na njih, prijavila sam ih na Kropatriju ove zime. To je bio jedan ludi pothvat jer su naravno, natjecali smo se, znači to je međunarodno natjecanje zborova u Splitu, u kazalištu je održano. Znači, akademski zborovi, najbolji zborovi svijeta i prijavimo se mi iz Malog Trogira. Župni zbor. Bravo. Da, i jedno odlično iskustvo. Izvodili smo dvije crkvene kompozicije, a treća, također za Ravo Mario, bila novo komponirana, skladatelj Deni Pjanić. Jedna izuzetno teška, ali fenomenalna kompozicija sa šaptanjima, ritmikom. I to su iznijeli. Osmeroglasno su pjevali ljudi koji neki od njih sa notama nisu stvarno na ti, tako da stvarno sam sretna. Bravo. Što ste nam večeras spremili? Večeras smo pjevali različite pjesme. Znači, izbor mi je bio ono što znam da oni vole i što znam da dobro pjevamo. Naglasak naravno na uskrsnim pjesmama. Znači, Uskrsnu radost, Peranovu, dalje Zdravo Mario, Fihler, Milu zemlju od Don Šime Marovića, na kraju, to je naš hit, s time smo nastupili u kazalištu. Nadalje, Izvore vode žive, jedna liturgijska pjesma, Noć se lomi, koju je obradila u ovoj, komponirala naša Vera Eterović. Dalje, podsjetite me, 9 pjesama. 9 će biti. Znači, poslušat ćemo 9 pjesama večeras u svakom slučaju. Dobro. Ja ću se zahvaliti vama na ovoj uvodnoj nekoj recenziji. Želim vam puno sreće i dalje. Hvala. Sve najbolje. A nama ostaje da poslušamo zbor. I to je to. Pa se vidimo u drugom dijelu naše emisije. Oko vidjela.
Hallelujah.
si blizu, da si skrit. Rekli su mi da te nema, iako su sami znali da su sami, da im fali, uvijek fali tvoja riječ. Ja vidim te, Bože moj, u svakom cvijetu koji cvjeta, u svakoj travci što zeleni. Ja vidim te, Bože moj, u svakom valu što se ljulja, što se igra, što se pjeni. Ja vidim te. Dijete smije, kad mu svaka suza bistra niz obraza lije. Ja vidim te, o Bože moj, u svakom cvijetu koji cvjeta, u svakoj travci što se.